U subotu se dogodila velika otmica na Viškovskom bregu. Za vrijeme obraćanja puku načelnica općine Sanja Udović oteta je od strane nepoznatih vandala. Skupina naoružanih mladića je upotrebom sile načelnicu stavila u vojno vozilo i uputila se u nepoznatom pravcu. Dok ovo javljamo, Viškovo je bez formalne vlasti, odnosno pod vladavinom maškara, koje su preuzele ključeve općine. Maškare stoga pozivaju na organizirano okupljanje svakog vikenda do nalaženja mirnog rješenja novonastalog problema.